tema jučerašnjeg dana bila je neodrživa potrošnja resursa i kružno gospodarstvo kao jedan od odgovora na taj izazov. Čuli smo izvještaj sa COP-a 16 UN-ove konvencije o biološkoj raznolikosti. Čuli smo da je COP završio bez zaključaka, barem bez onih najvažnijih zaključaka, a to je financijski plan, budžet, alokacija resursa i sustav provjere, odnosno praćenja, mjerenja i izvještavanja utjecajima na biološku raznolikost. Jednako tako znamo da upravo je u tijeku COP29 UN-ove konvencije o klimatskim promjenama. Ne znam da li pratite, ali svaki dan se dogodi neki politički skandal. Tako je jučer albanski premijer odbio govoriti, jer kada je došao na skup i vidio da se tamo zapravo samo jede i pije, dok u plenumu visoki dužnosnici govore sami sebi, a da ih zapravo nitko ne sluša, rekao je da ne vidi zašto je uopće došao i odbio govoriti. Tako da čini se da međunarodne konvencije koje zapravo trebaju navući političare da preuzmu odgovornost i u stvari smjere razvoj gospodarstva prema održivosti ne idu onako kako su planirane. Neovisno o tome, mi smo dio Europske unije. Jučer smo čuli jako puno o regulativi Europske unije, čuli smo znači, o paketu za održivo financiranje, čuli smo o zakonu o zelenim obveznicama, odnosno o zakonu o provedbi uredbe o zelenim obveznicama koji je u Hrvatskoj upravo na javnoj raspravi. Dakle, regulativa Europske unije i dalje prilično snažno šalje poruku da je održivo poslovanje način na koji se kompanije u Europi trebaju ponašati. Što se tiče samog kružnog gospodarstva, koji je bio tema panela 2, čuli smo, odnosno bio je predstavljen protokol o kružnom gospodarstvu u nastajanju, kojeg razvija Svjetski poslovni savjet za održivi razvoj, koji bi trebao, kao i njihov GHG protokol, na temelju kojeg su zapravo razvijeni standardi mjerenja i izvještavanja na kojem se temelji i ISO standard, ali i sam GHG protokol kojeg je preuzela i sustav mjerenja, odnosno izvještavanja o emisijama stakleničkih plinova Europske unije. Ovaj bi protokol trebao pomoći kompanijama da prepoznaju svoje ključne rizike u smislu neodrživog crpljenja resursa i pronađu alternativne načine, odnosno smanje svoje negativne utjecaje na resurse i doprinesu kružnosti. Panel je pokazao da tu ima jako puno izazova, da je reciklabilnost materijala iznimno zahtjevan proces, da materijali temeljeni na prirodnim resursima često i kada su razvijeni nemaju tržište, što zbog drugačijih, osjetljivijih performansi, to zbog nepoznavanja i dakle, neupoznatosti korisnika sa takvim novim materijalima. Dakle, jako puno izazova pred nama i ono što je u konačnici bilo zaključeno da je kružnost kao dakle, jedini način da izbjegnemo prekomjerno crpljenje resursa iz prirode i osiguramo održivost, odnosno na neki način budućnost budućih naraštaja, nešto što će nam se nametnuti samo po sebi, jer je isto tako bilo rečeno da neki materijali uskoro više u prirodi niti neće biti dostupni. Znači, morat ćemo se okrenuti već korištenim materijalima, što sa odlagališta otpada, što sa urbanih izvora, što je bilo rečeno dakle, u kontekstu građevine. Ono što je bilo pozitivno jest primjer koji smo također imali prilike čuti, a to je platforma koja je kao neki dating site, tako se barem nazvali, za kružne, odnosno za otpadne materijale, koja vrlo uspješno funkcionira u Nizozemskoj i uspijeva vratiti u sustav materijale prije nego što krenu u proces reciklaže, što je takozvani upskilling i dakle jako povećava vrijednost materijala, smanjuje trošak, znači izbjegava se proces reciklaže jer se zapravo na neki način primjenjuje model ponovne uporabe. Evo, to je ono što se dogodilo jučer. Zadnji panel je pričao o klimi, o Europskom klimatskom paktu i njegove budućnosti. Dakle, prepoznali
Istakli smo da su kružno gospodarstvo, koje također značajno doprinosi smanjenju emisija i borbi protiv klimatskih promjena, i politike, odnosno regulative koje i dalje vrlo snažno usmjeravaju prema smanjenju emisija i zaštiti klime, budućnost Europe i dakle nekakav smjer u kojem mora ići hrvatsko gospodarstvo. Evo, to je zapravo nekakva ključna poruka jučerašnjeg dana, da su odgovorno poslovanje, odnosno borba protiv klimatskih promjena, smjer u kojem se moramo razvijati. Izazov je, dakle, pogotovo kada govorimo o neodrživoj potrošnji resursa u dobavljačkim lancima, dakle negdje na mjestu gdje se prirodni resursi crpe i onaj prvi procesi prerade gdje su zapravo utjecaji i na okoliš, a i potencijalno na ljudska prava najveći. Dubinska analiza održivosti dobavljačkih lanaca temeljni je alat koji treba biti uspostavljen u poduzeća kako bi se uspostavio proces izvještavanja prema europskim standardima za izvještavanje održivosti, odnosno da se uskladite sa direktivom o korporativnom izvještavanju održivosti, i to će ujedno biti tema našeg World Cafea danas popodne. Dakle, pokušat ćemo ući dublje u to što znači provesti dubinsku analizu dobavljačkih lanaca iz perspektive različitih tema održivosti, pa vas evo pozivam da ostanete s nama do kraja današnjeg dana. A da ne duljim dalje, red je da krenemo sa današnjim programom. Kao što znate, jutarnja tema je tema rodne ravnopravnosti. Neposredni povod su direktive koje je usvojila Europska unija, koje uređuju neka pitanja povezana sa ravnopravnošću spolova na tržištu rada. Dakle, nakon što pozovem našu uvodničarku koja će nam dati kratak pregled ovih direktiva, održat će se i panel koji će raspravljati o temi rodne ravnopravnosti.